Jedan od glavnih USKOK-ovih pouzdanika u akciji Maestro prvi put pred kamerom HTV-a iz bolesničke postelje poručuje kako je zaboravljen te optužuje državne institucije da je Maestro bio predizborna predstava, a ne istinska borba protiv korupcije. No iz USKOK-a poručuju istraga o korupciji u Fondu za privatizaciju je pri kraju, uskoro će se podizati optužnice. 7 mjeseci od akcije Maestro, jedan od ključnih pouzdanika i svjedoka države Joško Kuzmanić leži u bolnici. Narušena zdravlja žali što svi sudionici akcije nisu postupili profesionalno kao on. Puno sam truda uložio i vremena i u krajnjem slučaju ako ćete kao gospodarstvenik mogu reći i sredstava. Za boravak u pulskoj bolnici krivi jedan telefonski poziv. Ne želeći imenovati osobu koja ga je zvala, optužuje ju za tretman koji trenutačno ima. Osoba koja me znala, zna da me zvala. Ja smatram da je možda trebalo pokazati malo više razumijevanje pažnje za moje liječenje. No prema informacijama koje smo dobili, USKOK je Kuzmaniću prišao s mnogo više pažnje. Čak tolike da mu je organizirao prijevoz do Varaždinskih Toplica na daljnje liječenje koje on odbio, a što nikako ne ulazi u djelokrug njihova posla. Tvrdeći da mu je zbog akcije Maestro narušeno zdravlje pa i poslovni ugled, Kuzmanić je ogorčen na državne institucije ističući da je iz njegova kuta gledanja cijela akcija možda bila samo predizborna predstava. Neko moćan ne želi da stvarno istinski krenemo u borbu protiv korupcije kao takove. No akcija Maestro ide dalje punom parom. Istražni sudac kada ispita sve svjedoke i kada vrati spis, USKOK će svakako podignuti optužnicu. Premda Kuzmanić tvrdi da je već mjesecima u bolnici iz otpusnog pisma koje smo vidjeli, očito je da on je od 28. studenog, baš u dana kada je zajedno s drugim pouzdanikom Mihajlom Mošnogorskijem trebao dati iskaz. Iako tvrdi da poziv nije primio, što može biti zbog liječenja, Kuzmanić otvara mogućnost da je poziv netko zaboravio poslati. No iz USKOK-a to opovrgavaju. U svakom slučaju, odredi li tako istražni sudac, Kuzmanića se može ispitati i u bolnici. Njegovi medijski istupi sigurno ne idu prilog ni USKOK-u ni državnom odvjetništvu da ne mogu ugroziti istragu. USKOK ima dovoljno elemenata, dovoljno dokaza da podigne tu optužnicu i bez njegova iskaza. Usto u USKOK-u tvrde da je Kuzmanić kada je odlučio postati pouzdanikom bio upoznat sa svim svojim pravima i obvezama što je i potpisao i nikada mu se nije nudila nikakva protuusluga. Nisu se željeli upuštati u komentare zbog čega danas medijski istupa. Ne bih htio i prvenstveno zbog sebe, jer mislim da sam dosta truda i pre svega vremena uložio za to da operacija Maestro prva u 18-godišnjoj povijesti Republike Hrvatske bude antikorupcijska operacija koja može biti u rangu europskih antikorupcijskih operacija, evo ja ću kazati By Systems u Velikoj Britaniji, Širakova u Francuskoj, Prodjeva u Italiji. Znam za komentare i političara i nekih, ja bih rekao, zlobnika koji su po prirodi svog posla bili dužni da naprave to što sam napravio ja sa svojim timom, kojima svima zahvaljujem ovom prigodom što su uložili puno truda, znanja i volje da se napravi Maestro. I zahvaljujem ovom prigodom ljudima iz Europe koji su upoznati s ovom akcijom, koji je poštuju cijene. Krivo mi je što to nije u mojoj rodnoj zemlji tako prihvaćeno. Vidim da ste prilično s emotivnim nabojem govorite o tome. Zašto nije i na koji način u vašoj rodnoj zemlji to nije prihvaćeno? Moja subjektivna procjena je da je želja od političkih struktura pa dalje u borbi protiv korupcije u nesrazmjeru sa snagom i potencijalima koju korupcija ima u Republici Hrvatskoj. Korupcija u Republici Hrvatskoj ima sve pojavne oblike jedne društvene konstantne koja čini sastavnice našeg života. Kod nas je korupcija od činjenice
da morate mehaničaru dati 100 kuna za popravljak kvačila preko reda, do činjenice da hoćete nekakav projekt kao što smo mi želili sa stranim investitorima riješiti u Republici Hrvatskoj, pa zbog moći utjecajnih struktura u Hrvatskoj nismo do dana današnjeg dobili odgovor od nadležnih institucija. Ja kao građanin Republike Hrvatske, znači ništa više od toga, želim da se to stanje promijeni. Zato mislite li da ste li uspjeli se pobaknuti s mrtve točke kad ste sudjelovali u akciji USKOK kad se tiče promjene toga stanja? Ja mislim da sam napravio brend za Republiku Hrvatsku. Kad se u jednoj zemlji tranzicijskoj, koja ima po svim pokazateljima korupciju kao neka od afričkih zemalja na dnu liste zemalja koja je uspješna u borbi protiv korupcije, napravi jedna tako znakovita operacija, jer fond sam po sebi, on je veće zlo od Domovinskog rata. Znači, gubici koja je Republika Hrvatska imala neučinkovitosti djelovanja fonda za privatizaciju. Ja to govorim kao gospodarstvenik, ne kao... Ovako, samo što, mislite li, jer nećemo imati toliko dugo vremena, mislite li da je po vašem mišljenju, je li akcija Maestro bila uspješna? Ja mogu ocijeniti samo rad svoj i jednim dijelom rad tima koji je sudjelovao. Mi smo bili vrlo uspješni. Dozvolite mi da sam subjektivan, dozvolite mi da možda to gledam sa drugog aspekta, ali ja mogu otvoreno kazati, pogledajmo šta smo, kad izbacimo iz Maestra, iz mape ministrice Lovrin, koja je odgovorna za antikorupcijski program zajedno sa vladom čiji ona član, šta smo do sada napravili? Govorite o svom timu, ali ja vas molim jednu generalnu ocjenu vašu uspješnosti od akcije. Po meni je akcija vrlo uspješna. Znači, ako hoćete da se brojčano izrazimo u redu veličina od 1 do 5, kao nekakvom paralelizmu školskih ocjena, onda je to jedna vrlo solidna četvorka. Ali vas ipak nešto muči, vidim. Ne muči me. Muči me kao građanina Hrvatske činjenica da nešto što je u 6. mjesecu od strane vodećih političara našoj zemlji bilo ocjenjeno spektakularnim, i oporba i ljudi na vlasti, svi su ocijenili u Hrvatskoj jednoglasno da je to akcija koja je Hrvatskoj bila jednostavno nužno potrebna. Da je ona dobro napravljena, da bi se poslije ta situacija u kratkom vremenu u mom kontekstu mogla protumačiti da je možda ona bila predizborna, da je možda ona ono što je izjavio naš jedan vodeći dužnosnik igrokaz. Ja mislim i mogu to potvrditi, jer mi pričamo o stvari koja je već napravljena. Znači, što je vaš kontekst? Da. Što je taj vaš kontekst koji vam određuje takvo mišljenje? Moj kontekst je da je sprega korupcije i birokracije takova da jednostavno neko moćan ne želi da stvarno istinski krenemo u borbu protiv korupcije kao takove. Na koji način istinski? Pa da sve sastavnice ovog društva, počevši od predsjednika Republike, premijera i svih drugih, naprave svoj dio posla onog kojeg trebaju. Neovisno o tome što to Europska unija traži, mi znamo da je akcija Maestro bila razlog zbog čega je ocjena antikorupcijskog djelovanja povećana sa 3,4 na 4,1.
Samo to. Vi ste trebali biti svjedok na sudu. Jeste li bili? Svjedok nisam bio jer poziv nisam dobio. Predmijevam da poziv nisam dobio iz okolnosti što sam dugo na bolničkom liječenju. A može biti razlog da neko i je zaboravio poslati poziv. Mislite li da su doista pravi akteri maestra došli na sud pravde? Ja ne bi, iti ne volim, ja sam egzaktan, ne volim spekulativno pitanje i spekulativno odgovor. To nije moj dio posla. Onaj dio posla kojeg je Joško Kuzmanić trebao napraviti sa svojim timom, taj dio je napravljen, on dio je činjenično verificiran, tog materijala ima, rekao bih, dovoljno, subjektivno možda više od dovoljnog, ali to nek procijene nadležni organi u sudskom postupku za koji očekujem da će biti nastavljen i da će okončati kako treba. Naše pravosuđe će donijeti pravorijek koji će donijeti. Mi znamo kakvo je stanje našeg pravosuđa. Upravo zbog stanja našeg pravosuđa je izuzetno bitno za građane ove države sa preko 1.100.000 neriješenih predmeta da se jedanput vidi da je ono što je započeto i dovršeno. Recite mi, kako je došlo do ove vaše nezgode? Je li ga uzrokovao, je li je uzrokovao jedan telefonski poziv? Da. Moju povredu uzeo jedan telefonski poziv na mobitel u kojem... Ko vas je zvao? Ja ne bih sad to htio komentirati. Osoba koja me znala, zna da me zvala. Ja smatram da je možda trebalo pokazati malo više razumijevanje i pažnje za moje liječenje. Ja imam preteške povrede da bi očekivao da oni mogu zaboraviti na moje liječenje. Mislite li da je netko zaboravio na ono što ste vi u akciji Maestro napravili? To pitajte drugu stranu. Evo samo bi još jedno pitanje, malo da vas emotivno rasteretim. Može li se znati kako ste uopće ušli u Maestro? Na koji način ste postali to što ste postali? To pitajte nadležne, oni sve znaju. Mi smo ušli da bi operacionalizirali projekt stranog investitora, odnosno više projekata stranog investitora, prvenstveno u Zadarskoj županiji, koji su od strane župana Zadarskog Ive Grbića oficijalno prihvaćeni kao dobrodošli projekti za Zadarsku županiju. I tako ste ušli u akciju Maestro? Pitajte nadležne u državnom odvjetništvu i USKOK-u i ministarstvo pravosuđa sve drugo. Oni mogu sve drugo odgovoriti kompetentnije nego ja. Dobro, hvala vam lijepa. Hvala vama. Teško mi je, žao mi je što ste morali emotivno tako malo. Puno sam truda uložio i vremena. I u krajnjem slučaju, ako ćete kao gospodarstvenik, mogu reći i sredstava. Čime se vi inače bavite? Ja sam projekt menedžer za neke strane tvrtke, imam svoju tvrtku sa sjedištem u Puli i drago mi je da nisam prebještao u Zagreb. Bilo je pritisak da se premjesti. Imate li vi što dodati još, nešto što biste vi željeli reći, a što vas ja nisam pitala? Ja bih imao jednu želju, a to je da konačno strukture vlasti shvate da zbog njih samih i zbog građana Republike Hrvatske je nužno i potrebno da svaki od nas radi svoj posao.